Uspjeh nije konačan, neuspjeh nije fatalan. Važno je samo nastaviti dalje. Ne boj se rasta, boj se samo stajanja u mjestu. Put od 1000 milja počinje jednim korakom. Kad piješ vodu, ne zaboravi izvor. Strpljenje je moć. S kapljicom mudrosti možeš preplaviti ocean problema. Ne možeš spriječiti ptice tuge da lete iznad tvoje glave, ali ih možeš spriječiti da saviju gnjezdo u tvojoj kosi. Čovjek koji premješta planine počinje nošenjem malog kamenja. Ne uspoređuj svoj život s drugima. Mjesec i sunce sjaje u svoje vrijeme. Najveća pobjeda je ona nad samim sobom. Sreća dolazi kada prestaneš tražiti i počneš cijeniti ono što već imaš. Blato bacaš na druge, ali ono prvo zaprlja tvoje ruke. Učitelj ti može otvoriti vrata, ali moraš ući sam. Onaj tko postavlja pitanja može biti budala 5 minuta, ali onaj tko ih ne postavlja, ostaje budala zauvijek. Najsnažnije drvo počinje kao nježni izdanak. Ne traži krivce u drugima. Kad upireš prstom, 3 prsta su okrenuta prema tebi.